Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, Potešetat još jedan ispred nas. Pričat ćemo o svemu, bit će zanimljivo jer govorimo o lokalu, govorimo i o nacionalnim temama, svega ponešto, ali govorimo pametno. Aha, normalno da ćemo govoriti pametno kad imamo i pametnog gosta, vridnog pametnog i mladog. Dakle, sve nešto ono što čekamo cijelo vrijeme da se dogodi i u izborima, a njima u Dismu se dogodilo, načelnik općine Dismo, Petar Maratić, želim lijep pozdrav i dobrodošli. Lijep pozdrav vama i vašim gledateljima. Eto ga, dogodilo se Dismo. Sad, hoće li se nacionalno dogoditi, to ćemo vidjeti. Zašto to govorim? Zbog toga što, evo, ekskluzivno vas imamo ovdje u studiju. Vi kao predstavnik nezavisne liste mladih, potpisali ste, i čelni čovjek, potpisali ste zajedničku suradnju u 9. i 10. izbornoj jedinici, koliko se, ako se ne varam, s Mostom i sa suverenistima prošlog petka. Pa bi bilo dobro, eto, reći nekoliko riječi o toj nakani. Pa da, evo, koliko je većini poznato, evo i da upoznamo gledatelje vaše televizije. Od 1.4.2023. postao predsjednik nezavisne liste mladih. Kroz razgovore o potencijalnom izlasku i koalicijama na državnoj razini, glavni odbor nezavisne liste mladih je vidio da je program najkompatibilniji sa Mostom nezavisnih lista, jer Most okuplja niz pojedinaca iz općina i gradova, ali prepoznali smo zajedničke programe, programe koji su usmjereni na mlade, prepoznali smo borbu protiv korupcije i niz točaka u kojima se podudaramo. Tako da smo, evo, i formalno ušli u koaliciju Most, nezavisna lista mladih i suverenisti, te ćemo na predstojećim izborima zajedno izaći na zajedničkim listama u cijeloj Hrvatskoj. Tijekom utorka, koliko mi se čini, vi ćete zapravo odnijeti liste, definirati liste i zapravo nakon toga ih nosite u Državno izborno povjerenstvo. A sutra bi trebali imati definirane liste i sutra bi ih predali u Zagrebu u Sabor. Ono što mi iz NLM-a možemo poručiti, nama nisu bila bitna mista na listi. Evo, ja sam kao predsjednik nezavisne liste, ali kao načelnik općine Dicmo, insistirao da budem 14. na listi. To je znači posljednji. Da pokažemo, znači, da iz posljednjeg mjesta, ukoliko birači prepoznaju dugogodišnji rad, da se može i ući. Nama nije forte Sabor, ali ako su birači prepoznali naš rad, naravno da bi nam bilo drago da ih zastupamo i u Hrvatskome Saboru. Kao što ste i sami rekli, kompatibilna lista, pretpostavljam da će zapravo tu listu za 9. izbornu jedinicu nositi Miro Bulj. Baš zapravo prvi susjed, ako ćemo tako. Evo, pretpostavka je, ali sačekajmo formalno predstavljanje liste. Ja mogu reći da ću ja biti na 14. mjestu u 9. izbornoj jedinici. Naš predstavnik u 10. će biti Matejas Josipović, vijećnik iz Baške Vode. On će isto kao i ja preferencijski ići na te izbore i očekivati potencijalni prolazak ukoliko Most ostvari više od 2 mandata. Eto ga, dakle, to sigurno da ima još vaših članova koji će biti na listama, pretpostavljam. Pa tako je, uz nas tu je i predstavnik Solina i predstavnica Splita, koja je ujedno i županijska vijećnica, Daša Dragnić, ali hoću reći da NLM formalno otkuplja niz mladih načelnika, gradonačelnika, počevši od nas do Mile Hercega iz Vrgorca, Petre Radić iz Podgore, Bruna Mišlova iz Kalija i niz vijećnika i kojih je više od 30 na području naše Dalmacije. Što zapravo vi kao lista NLM-a smatrate da je najbitnije, najključnije pitanje s kojim zapravo ulazite u ovu koaliciju i s kojim želite danas, sutra ući u Sabor, odnosno koje pitanje je to koje želite posebno apostrofirati u Saboru? Evo, često naglašavam da većina nas nije politički, ajmo reći da su političari po struci, znači sve su to ljudi koji dolaze iz realnog sektora, koliko je poznato većini oko mene, znaju svi da sam 10 godina gradio razno razne zgrade, stanove, kuće, bolnice, vrtiće i tako dalje po
čitavoj našoj Splitsko-dalmatinskoj županiji. Jer se po struci građevine? Ja sam po struci inženjer elektrotehnike, ali nisam čekao. Birao sam da li ići u Njemačku ili da li ostati tu pa raditi što te dopadne. Evo, izabrao sam tada građevinu. Drago mi je da sam izabrao građevinu jer sam imao niz kolega gdje sam vidio kako je malome čovjeku. Vidio sam što nas sve čeka da bi se nešto potencijalno u općini, županiji i državi promijenilo. Znači, vidiš kako sve to funkcionira i dolaskom na vlast u Dicmu sam vidio kako to otkloniti kroz svoje radno iskustvo. Ono što sam ti ja naglasiti, to je jedno iskustvo koje će puno nama doprinijeti razvoju zajednice. Naglasak stavljamo na mlade, jer da je mladima dobro bilo u Hrvatskoj, većina njih danas ne bi otišla vanka. Kao što sam nikada na predstavljanju rekao, Marko, Dino, Ante, Petra, Marta, za vas možda ne znači ništa, ali to su sve imena naših susjeda koji su otišli u bijeli svijet, koji danas razvijaju druge općine i gradove, gdje nažalost njihovi roditelji, ajmo reći, plaču za njima, nadajući se da će se vratiti, jer svi znamo mi što nosi velika zajednica i veliki grad sa sobom i očekivaju da će se jednog dana oni sa unucima vratiti. Oni se jedino mogu vratiti ako vide da se priznaje njihov rad, da ih se sve stavlja u jednake uvjete, znači da smo svi jednaki, ne na papiru, nego i u stvarnosti, kad dođete na natječaj, da vas se jednako gleda sa strukom. Isto tako, svi znamo da u Hrvatskoj svako dijete nije imalo doplatak. Znači, nas ko nezavisnu listu mladih to brine. Znači, po nama svako dijete mora imati dječji doplatak, jer to je ono što prepada djetetu. Nadalje, svi smo svjesni da neki danas zloporabe stranke da bi došli do svojih funkcija. Nama je naglasak, a i MOST-u je naglasak, na borbu protiv korupcije. Znači, korupciju treba baciti van iz ovoga društva. Sve one koji su, ajmo reći, bavili se kriminalom i takvim radnjama, obavezno uhititi i procesuirati. Što se tiče svih ovih naših planova koje mi imamo, znači da ne zauzimam sad kompletan medijski prostor, mi imamo rješenja za dosta od tih aktivnih pitanja, što se sve može vidjeti kroz naš, ali kroz MOST-ov program. Ukoliko dobijemo priliku mijenjati Hrvatsku, a ja vjerujem da će 17.4. konačno mladi prepoznati našu priču i da će izaći na izbore i da će nastupiti u Hrvatskoj promjene. Da, upravo sam malo prije rekli ono što je ključno. Zapravo govorite o mladim ljudima i mentalitetu mladih ljudi. Možda smo i mi svi malo stariji krivi za to, jer zapravo vi ste odabrali između odlaska van, dakle, nekakvog konformizma koji pruža neka mogućnost odlaska van i borbe za svoju zemlju, za svoj prostor. Vi ste izabrali biti ovdje, izabrali ste se angažirati, mlad ste roditelj, imate troje djece, koliko mi se čini, i tako dalje. Dakle, odabrali ste raditi i u općini koja nije sad neka bajkovita turistička destinacija, već općina u kojoj je posao biti na čelu te općine vrlo zahtjevan. Dakle, odlučili ste se boriti. Je li zapravo našim mladima danas fali te borbenosti? Jer oni jednostavno, najlakše, evo, ja sam se skupio, otišao sam van i što sad? Dođete u Irsku i onda zapravo vidite da to tamo ne cvjetaju ruže. Je li zapravo više moramo raditi na tome kao društvo da mlade uvjerimo da zapravo svojim ostankom, a ne odlaskom, mogu napraviti sebi bolje? A ja mogu nadodati da mlade ljuti što se ne priznaje njihovo zalaganje i školovanje, znači, ja sam kroz 3 godine fakulteta redovno učio, redovno polagao ispite. Nakon toga sam mogao birati ili odlazak iz države ili, kako se kaže, uzmi ili ostavi. Znači, ja sam izabrao posao koji nije u struci, radio sam da bih, ajmo reći, razvio svoju obitelj i da ne bi otišao van. Međutim, neko van jednostavno iz bisa, iz revolta, iz ne znam čega ode. Jer ako ajmo to ovako reći, država ulaže novac u svoje studente i što im iza vraća? Ništa. Jednostavno su mladi primorani otići i ono što mene boli, to ukidanje stručnih osposobljavanja i tako dalje koje je nekad bilo plaćeno je jedan od velikih problema. Mi moramo vratiti te nekakve stavke, programe, mogućnosti za mlade
kao i ovo što svi pričaju o nekakvim stanovima za mladi, o nekakvim zemljama, to nije baš jednostavno. Ja kao načelnik općine znam da nam je prepreka Ministarstvo državne imovine. Znači, mi jednostavno moramo posložiti stvari od vrha do kraja, bez obzira koja politička opcija bila, da bi svima nama bilo bolje. Jer naše općine i gradovi imaju hektre i hektre državne zemlje gdje sad raste drača. Znači, zapitajmo se, može li država dati tu zemlju općinama i gradovima i može li dati novac za tu infrastrukturu ili je to samo kap u moru novca, koliko novca ima u državnoj blagajni i na sve što taj novac ide u države, znači na razno razne potrebne i nepotrebne troškove. Očito ima novaca, ali dobro, tu ste otvorili nekoliko tema koje ćemo evo kroz emisiju raspraviti. Neke su jako važne. Ja sad ne znam je li ovaj podatak do kraja istinit, ali pojavio se u javnom prostoru i mislim da je to on zapravo zastrašujuć ako je istinit. To je stvarno strašno što ću vas sad pitati, a mislim da ste vi zapravo osoba koja možete nešto napraviti po tom pitanju, a to je da mi zapravo konstantno, evo, ili što ste rekli, ako naiđemo na neku prepreku, odmah bježimo van umjesto da ostajemo ovdje i rješavamo, ali s druge strane i sami sebe podcjenjujemo. Sad idem s tim podatkom koji je za mene frapantan, a to je da postoji zapravo cjenik po kojemu je zapravo kvadratni metar poljoprivrednog obradivog zemljišta u Hrvatskoj 50 centi, dakle na određenim područjima, što ja stvarno ne mogu vjerovati, ali ljudi uvjeravaju da je to tako, vjerojatno se radi o unutrašnjosti i to se skupa, znači 50 centi. Metar kvadratni tog istog zemljišta u Nizozemskoj je 3000 eura. U čemu je kvaka? I zbog čega mi sebe tako jednostavno rasprodajemo i toliko jeftino rasprodajemo? Dakle, ponavljam, 50 centi, isto zemljište, isti kvadrat, u Nizozemskoj je 3000 eura. U čemu je kvaka? Pa obzirom da se moji roditelji bave poljoprivredom, a i sam sa im pomažem kako god mogu, kad sam bio mlađi još sam i više, ono što mogu reći da je država u jednom trenutku izgubila smjer po pitanju razvoja poljoprivrede i po riječima većine mještana i građana je ispalo da se to nama ne isplati. Međutim, s obzirom na ove sve krize koje su oko nas, ratovi i tako dalje, znači mi ćemo ko Hrvatska biti primorani da napravimo poteze gdje ćemo mi morati osposobiti te naše poljoprivredne površine. Jer evo konkretno ja mogu o tome pričati, ja se sam, kažem, bavim sa dijelom poljoprivrede, pomažem svojim roditeljama koliko i kad mogu. Hoću reći da su nama tri stvari vrlo bitne. Prva, da mi očistimo sva ta zapuštena zemljišta na način, geodetski način, znači da ih očistimo jedan kroz jedan na stvarne vlasnike. Stvarni vlasnici mogu upravljati tim zemljištem, ali da moj komunalni ili poljoprivredni redar sutra može naložiti vlasniku tog zemljišta kako ono treba izgledati. Sad je sve to nesređeno stanje. Nadalje, nama država mora osigurati jednoga poljoprivrednog redara koji će uvoditi reda da se ne događa sve što se sad događa po poljoprivrednim zemljištima. I po tri, trebaju nam ključne otkupne stanice na ključnim mjestima. Zašto? Da mi možemo taj višak proizvoda koji naši mještani ili građani proizvedu, da ga oni negdje imaju plasirati. Nažalost, događa se da nam je veći uvoz nego izvoz i to je jedna od poljoprivrednih politika gdje ćemo se mi zajedno s Mostom zalagati da se ta politika većeg uvoza smanji, da se više hrvatski proizvodi plasiraju na tržište. Da, u svakom slučaju poljoprivreda je jako bitna. To govorim iz tog razloga što je ona zapravo nešto što predstavlja stratešku, dakle, to je strateški dio svake države. Ona je i u strategiji Evropske unije, dakle, preko 50% svih potica Evropske unije ide u poljoprivredu. I strateška grana određene zemlje, a to je poljoprivreda, ne bi smjela biti tako loše vrijednovana i tako jednostavno se odricati nečega ako znamo da je zapravo hrana nešto što je zapravo najbitnije u budućnosti koja nas čeka uz, dakle, sve ove ostale resurse, vode i tako dalje. Ali ja opet ponavljam, nekako mi se čini kao da se prema tome prebahato odnosimo. Mislim da ste vi prava tema, odnosno pravi čovjek koji može o tome govoriti. Pa ja bih samo naglasio, dao naglasak, da nama treba zdrava hrana. Znači, hrana gdje naši vrijedni poljoprivrednici
drže do toga, drže do nekih sorti koje su, nažalost, pred gubitkom. Znači, mi nemamo banku sorti, što sve s uvozom dolazi nešto strano, nešto što je nama nepoznato, nešto što možda ne ljubi ovaj teren kad pričamo o žitarcama i tako dalje. Znači, mi jednostavno moramo svi kompletno kao država promisli u kojem mi smjeru idemo i kako će se to u budućnosti odraziti na sve nas. Po ome, sa šta vidimo, mislim da će doći dalje do povećanja cijene hrane iz razloga što jednostavno običan poljoprivrednik, jednostavno vidjeli ste po Slavoniji, rasprodaju ljudi strojeve, zemlje, mešetari se sa zemljom, tu treba uvesti reda. Znači, jednostavno trebamo reći, sad je dosta, sad idemo ovako. Znači, treba početi uvoditi reda da se zna u državi ko pije, ko plaća. Da, i da se ne rasprodaje zemlja. Zemlja je, kao što govorim, najbitniji resurs, naš strateška, najvažnija stvar koju imamo još u svojim rukama. Tako da, kada je zemlja u pitanju, tu stvarno moramo biti svi ozbiljni. Mi ćemo se, poštovani gledatelji, odmoriti sad uz jednu kratku EPP pauzu. Nakon toga prelazimo na lokalne teme, govorit ćemo o svemu onome po čemu smo trenutno predstavljeno od najprosperitetnijih općina u našoj županiji. Ostanite uz nas. Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103. Najmodernija radnja specijalizirana za izradu ključeva za stan, sef, potom za automobile, motocikle, brodove, autobuse, kamione te specijalne i kodirane ključeve. Ključ ekspert, izrada ključa prema bravi, adaptacija brave prema ključu, prodaja brava, kvaka, lokota, sustava master, više brava na isti ključ. Ključ ekspert. Voda s kisikom. Snaga prirode. Uf. Normalan protok krvi kroz vene odvija se pomoću kontrakcije mišića, a vene su opremljene posebnim zaliscima koji osiguravaju protok krvi samo u jednom smjeru. Bilo koji pritisak ili utjecaj na zaliske, poput nošenja tvrde obuće koja izaziva venski stres, dugotrajnog sjedenja ili stajanja, prekomjerna težina i slično, može dovesti do pojave proširenih vena. Jedan od glavnih uzroka nastanka proširenih vena je korištenje nenamjenske obuće. Iz tog razloga tvrtka Dr. Luigi proizvela je John za amortizaciju venskog stresa, koji spriječava nastanak proširenih vena na donjim ekstremitetima i omogućava nesmetan rad venskih zalisaka pri hodanju i stajanju. Antibakterijski hengel s dodatkom aloe vera obogaćen vitaminima A, D i E. Uništava 99,9% virusa i bakterija. Biocidni pripravak u svim ljekarnama. Poštovani gledatelji, u drugom dijelu smo emisije Poteštat, naravno, s nama je kao i u prvom dijelu. Prosperitetni i mladi, on će reći, nisam ja političar, ali malo pomalo politika uđe u život. Ipak ste sigurno malo drugačiji nego što ste bili na početku, kada ste tek ušli u ovu lokalnu političku arenu i to kroz županijsku skupštinu, ako se ne varam. A da, evo, ja sam prvi županijski vijećnik s područja općine Dicmo, tadašnje 2018. godine ulaskom u županijsku skupštinu. Zalagao sam se za rješavanje brojnih pitanja, među ostalim i sanaciju zgrade ambulante. Evo, drago mi je što sam to u kratkom roku tada uspio i naravno i u budući ću se i kao načelnik i zalagati da se neke stvari u Dicmu još na bolje poboljšanje. Naravno, i eventualno i kao saborski zastupnik, kad sad, mladi ste, imate vremena. Što se tiče Dicma, to je dobro kod svakog mladog čovjeka, mladog političara, da zapravo kreće od svoje nekakve, ajmo reći, baze i da je u bazi napravi dobar posao, onda po tom pretpostavku možete i na višim instancama napraviti dobar posao. Prije svega, vrhunski posao je napraviti prostorni plan. Pa da, evo, mi smo zadnje 3 godine radili na prostornome planu.
Naš prostorni plan je neki dan usvojen, formalno je stupio na snagu. Ono što se mogu osvrniti kroz prostorni plan, da smo napokon dobili mnoge zone, počevši od stambenih, od društvenih, športsko-rekreativnih, ali uredili smo i druga bitna područja po pitanju infrastrukture, cestovne, telekomunikacijske itd. Naglasak isto dajemo da smo konačno uskladili taj dio plana da se mogu rješavati problemi groblja. Nakon što dovršimo otkup preostale zemlje, krenut ćemo i u izgradnju groblja, ali će se grobnice prodavati temeljem javnog natječaja. Da, u svakom slučaju, to je što se tiče grobnica. Idemo dalje, grobalja. Što se tiče naših stambenih projekata, priča je tu jednostavna. Znači, imamo već jedan dio zemlje i čestica očišćen 1/1. Tu smo sad ovih malo dana zakočili zbog prilagođavanja urbanističkih planova. Znači, u 12. mjesec smo pokrenuli izmjene i dopune urbanističkih planova. Znači, to su detaljni planovi unutar naselja. I nakon što njih uskladimo, ićemo na prodaju zemlje za mlade obitelji. Paralelno s tim formirali smo i novu radnu zonu u Ercegovcima, znači dio uz rotor u blizini autoputa Bisko-Dugopolje. Vidjeli smo da je tu potencijalna priča dobra za razvoj općine Dicmo, te smo ubacili to u prostorni plan i sad ćemo vjerojatno idućih godinu dana raditi na rješavanju imovinsko-pravnih odnosa u svrhu dobivanja te zemlje. Smatramo da će ta zona biti budući, ajmo reći, faktor za razvoj Dicma. Dosadašnju zonu smo skoro još malo pa i popunili. U ovih 3 godine smo doveli više od 15 investitora, tako da sad investitori rješavaju papire i rade projekte izgradnje svojih hala, gdje, evo, ja se nadam, jedan dio naših mještana, ali okolice će moći naći svoje radno mjesto. Što se tiče društvenih sadržaja, poznato je da smo osmislili kulturno-interpretacijski centar. Nekad nalazi na podsmijehe vezano za taj projekt. Moram reći da smo kroz aglomeraciju osigurali 1,6 miliona eura. Nalazi na podsmijeh jer svi misle da je to nešto nebitno. Reću sad zašto je bitno. Zato što ćemo u prizemlju dobiti garažu s 40 mjesta u samome centru. Svi znamo koji su problemi s parkingom kad se mjesto razvije. U prizemlju ćemo imati jedan veliki prostor, osim dijela izložbenoga, gdje će se sutra moći održavati razni događaje, bilo da je to sportski, kulturne manifestacije, projekcije filmova i tako dalje. Možda će se čak to i koristiti za nekakve treninge, a na samome vrhu ćemo imati čitaonicu i pohranjenu svu našu povijest, baštinu i arheologiju. Što se tiče drugih bitnih projekata infrastrukturni, znači, radimo stalno na poboljšanju elektromreže u suradnji s HEP-om. Nažalost, svi znamo da tu imamo dosta problema, da se to ne može sanirati preko noći. Održao sam niz sastanaka sa čelništvom HEP-a, čak i Sinja i Splita. Evo sad trenutno smo se načelno dogovorili da ćemo u Dicmu napraviti 3 manje trafostance za koje smo zajednički našli već 2 lokacije. Evo, pri rješavanju smo i 3. lokacije. Što se tiče vodne infrastrukture, vidjeli ste da smo otvorili aglomeraciju Sušci, znači projekt vrijedan više od 9 miliona kuna, znači otvorili smo radove 2022. godine, konačno smo prerezali Vrpcu i sad se trenutno postavljaju mjerila i sva kućanstva se, ja nadam, uskoro će biti priključeni na vodovodnu mrežu. Poznato je da smo iz EU fondova za dokumentaciju cijeloga Dicma dobili iznos dobar za staze, za biciklističke staze. Znači, dobili smo preko 2,2 miliona kuna za dokumentaciju izrade svih tih staza, jer nam je plan povezati to u jednu veću priču. Od bitnih još infrastrukturnih su ove vodovodne linije, znači redovno radimo sa vodovodom na rješavanju preostalih područja. To su ove vodovodne linije od 200-300 metara, znači moram se pohvaliti da smo u zadnje 3 godine isto napravili više od 10 linija
Do sada svi ti ljudi su svoju vodu čekali po 10 do 12 godina. Imamo jedino problem sa čistoćom cetinskog kraja. Evo, baš danas smo i održali sastanak na tu temu poboljšanja uvjeta. Još nam je cilj to dignuti na veću razinu da se redovno taj otpad prikuplja. Međutim, zbog kvarova i starih automobila sve češće i češće se događa da čistoća to ne odradi na vrijeme. Što je još tu bitno, znači niz ovih manjih projekata po našim mjesnim odborima, to su vam nekakva dječja igrališta, jer do sada niko nije gledao to na način da će se mjesta širiti, da naša djeca neće imati gdje, ajmo reći, provoditi svoje vrijeme za igru. Sad ćemo u javnost pustiti sve te projekte koje smo pripremili. Držali smo ih u tajnosti jer nismo znali kad će proći prostorni plan i sad konačno kad je prošao prostorni plan sad možemo ići na dozvole. Jedina stvar koja me žalosti, što je moj prethodnik gdje god ima priliku da nas zaustavlja, jednostavno radi da to napravi. Nažalost, zakonski mi ispoštujemo sve što treba, pa u tome ne uspijeva. Žalosti me činjenica što cesta kroz Krušvar, koja nam je dugo potrebna, je odjednom sad zapela prilikom izvlaštenja. Znači, čekaju se izvlaštenja da bi okupili mještane i da bi jednostavno vidjeli kad će se krenuti u njenu gradnju, s obzirom da je to osigurano u županijskom proračunu. Pa evo, i ovim putem pozivam sve odgovorne da ne trate naše vrijeme. Ukoliko se ubrzo nešto ne promijeni, sigurno ćemo izaći na ulice i uhvatit ćemo se u koštac s tim. Ako je ne žele raditi, neki je prebace nama, pa ćemo se mi uhvatiti posla. Kada govorimo o potrebama mjesta, sigurno da je potrebe takvog mjesta koje se pokazalo da je vitalno dosta. Potreba za smještajnim kapacitetima djece u vrtićima. Tu ste isto tako napravili jedan veliki, vrlo interesantan iskorak. Što se tiče vrtića, specifično je da smo mi žrtvovali kat općine i proširili svoje kapacitete. Ja evo, neću preeducirati, ali mislim da do sad nitko to još nije napravio, da je na katu općine iznad sebe otvorio vrtić. Mi smo u tome uspjeli. Započeti vrtić koji imamo, za koji smo iz MPO-a osigurali više od 700.000 eura, je prošao javnu nabavu u dva navrata. Prvom turom smo poništili zbog premašenja sredstava, sad smo korigirali troškovnike i evo, neki dan smo odabrali izvođača i očekujemo početak radova kroz nekih 15 dana. Znači, u idućih godinu dana, ako sve bude u redu, dicmo bi trebali napokon završiti stari novi vrtić. Ajmo reći. Stari novi vrtić. Djece je sve više, nadam se. Tako pa nekako... da, evo, djece je prema onome što ja vidim kad isplaćujem porodiljne naknade u prosjeku sve više, ajmo reći da je porast od nekih par posto sad. Tako da sve više i više obitelji koji žele doći u dicmo, zato što je dicmo sigurno mjesto, nalazi se između dva grada i evo, svi u okolicu jednostavno su to prepoznali, želja im je doći u naše malo mjesto. Da, iako malo prije me ono šokiralo što ste rekli da i dalje u Hrvatskoj svi roditelji nemaju, odnosno ne dobivaju dječji doplatak, što je stvarno šokantno i pogotovo u ovakvoj demografskoj situaciji u kojoj jesmo, uskraćivati to, mislim da nema nekog očitog razloga. Evo, vidim da vi radite jako puno, demografski dicmo ide naprijed. Kod vas je velika potražnja za zemljom. A da, evo, kad pričamo o svim tim pravima, moram samo nadodati uz potražnju za zemlju da smo mi povećali porodiljne naknade i naravno da ćemo ići put toga da ih i u budućnosti još više povećamo, jer nažalost inflacija jede ovaj dio novca, znači troškovi sada i prije 5 godina su ono različiti, znači cijene su otišle u nebo i želimo našim sumještanima olakšati, ajmo reći, sve ono što mi kao općina možemo. Što se tiče mladih obitelji koji žele doći u dicmo, znači veliki interes vezan za kupovinu zemlje u dicmu.
Ono što moram reći da ćemo mi u budućnosti imati neke nove zone, ali će one biti planski definirane i vjerojatno ćemo izgubiti jednu godinu dana dok sve to planski ne posložimo, jer ne želimo da nam se dogode, kako vi to kažete, getovi, pa da sutra imamo niz komunalnih problema. Znači, želimo prvo napraviti infrastrukturu da te mlade obitelji kad dođu da znaju da imaju gotovu i posloženu priču. Ovdje u svemu tome skupa, uz ove nekakve, ajmo reći, obavezne teme, postoje one teme koje nas čini, koje zapravo doprinose prosperitetu samog mjesta. Malo prije smo spomenuli jednu od kulturnih namjena, Reru nikako ne mogu preskočiti, Rera mi je nekako u srcu, ali zapravo uz tu temu Rere ja bih htio da se nadovežete na malo bitniju temu, malo važniju temu, a to je tema razvoja turizma. Mislim, to je nevjerojatno koliko zapravo ste vi turisti, koliko imate turističkog potencijala, koliko je nevjerojatno, čeka se zapravo taj spoj da se sve posloži, jer zapravo ono što vi možete ponuditi je nešto što je zapravo najtraženije na svijetu. Mislim, ako ljudi idu do Islanda, do ko zna koji granica u Islandu pronaći kvalitetnu hranu, kvalitetan zrak, kvalitetnu enološku sliku, kartu, da kažem. To se mogu naći evo ovdje kod nas i upravo tu kod vas u Tismu. Pa da, u nas ima više od 50 kuća za odmor. Mislim čak da smo u cetinskom kraju drugi po broju noćenja, po zadnjem e-vizitoru. Gradi se još dodatni kapaciteta. Ono što je nama bitno je ta priča, znači da se mi brendiramo kao jedno mjesto ugodno za turiste, da prezentiramo naš seoske običaje, hranu i tako dalje, naše nošnje i sve što uz to ide. Mi smo osmislili jedan niz projekata, ajmo reći, interpretacijskih staza, obnove gradina, obnove, ajmo reći, svih tih značajnih arheoloških nalazišta. To je ova priča što sam malo prije spominjala, da sve to bude prikazano kroz naš kulturni interpretacijski centar. Ono što smo napravili nedavno je i naš, znači, tematski park povijesnih puteva, znači put Ferata. Taj park ćemo ubrzo i otvoriti, znači on je praktički skroz dovršen, ali evo sad trenutno radimo na potencijalnim eksponatima da ga obogatimo i nakon toga ćemo svečano to i otvoriti. Kažem, tu je niz projekata koje još ne želim otkrivati, ali evo u budućnosti ja se nadam da ćemo sve ovo što smo naumili ostvariti. Kako i koliko dobro stojite sa europskim fondovima i uopće ulaganjima koji se vezuju za europske investicije? Praktički veći dio projekata koji pripremamo, kandidiramo na EU fondove ali na ove državne natječaje. U dosta slučajeva prođemo na natječaju. To su među ostalim, znači ova sredstva vezano za te biciklističke staze, to su ova sredstva kroz aglomeraciju, znači za kulturni interpretacijski centar, ova prethodna aglomeracija vodovoda Sušci, ali niz malih natječaja koje nema potrebe sada sve nabrajane. Evo mogu nadodati što se tiče države, da nam je država pomogla i u energetskoj obnovi zgrade, pomogla nam je i sada sa jednom spojnom cestom Ercegovci Krušvar, za koju smo dobili više od 40.000 eura. Evo, riješit ćemo taj dio rubnog dijela naselja, baš iz razloga što imamo taj linijski prijevoz. Znači, imamo nešto što smo sad u probnoj varijanti. Znači, uveli smo linijski prijevoz da bi olakšali našim mještanima da dođu u centru. To je dosta, ajmo reći, zahtjevno za jedno malo mjesto, za općinu koja ima, realno govoreći, jedan skromni proračun. A da, to nas košta, ali evo to olakšava. Kako ste uspjeli to osmisliti, realizirati? Mi smo vam nekad imali prijevoz vezan samo za zaseo Krušvar, znači samo prijevoz studenata, da bi nakon malo analiza i propisa vidjeli da mi možemo još biti bolji i onda smo uveli linije na području čitavog Dicma. Evo sad je proba, ajmo reći, ovih 6 mjeseci je proba da vidimo kako idemo, da vidimo kako to moramo još unaprijediti i koji dio još trebamo obuhvatiti, gdje staviti još sve stanice. Tako da taj kombi ide 4 puta na dan kroz općinu Dicmo i olakšava našim mještanima
dolazak do stanice. I kako mještani reagiraju? Ja mislim da bi trebali dosta pozitivno. Po ome što čujem s terena, mještani pozitivno reagiraju, s tim da smo evo dobili još prijedloge da obuhvatimo još dva dijela, a o tom ćemo onaj u budućnosti razmisliti kad vidimo koliko će nas to financijski koštati. Da, dosta hrabro. Rekao sam, imate sigurno proračun koji je daleko manji od mnogih gradova, neki bogatih općina i tako dalje. Kako i na koji način skrbite o socijali? Pa, imamo manji proračun, ali ajmo reći da ga raspoređujemo po potrebama. Znači, ono što ja mogu reći, nekad se na reprezentacije trošilo oko pola miliona kuna. Znači, sad smo mi reprezentacije sveli na neki minimum. Znači, ulažemo novac u zidove, u infrastrukturu, tako neke poticaje i sve. Što se tiče socijale, znači ono što mogu reći, mi smo po nekakvom popisu, da sad ne nabrajam imence i ono, sve najpotrebnije smo sveli na jedan popis i oni za Božić i za Uskrs dobiju prigodan bon koji mogu iskoristiti, s tim da ne mogu kupovati alkohol, cigare i bonove. Znači, mogu kupiti ono što im je najpotrebnije, a to je hrana i tako dalje. Da, i nekakve higijenske potrepštine. Sigurno da imate volje i želje da potpomognete i kulturna događanja i neke sportske priredbe, a i ljeti zna biti jako interesantno kad se prođe, ali i neko ko je putnik, namjernik, pa ode direktno u Dicmo, sigurno može doživjeti i neke lijepe momente ljeti. Pa da, evo, trudimo se oko dana općine izorganizirati niz događanja, kao što ste vi kao mediji popratili. Vidjeli se da nekad u Dicmu nije bilo nikakvih događanja, sad smo to digli na jednu razinu, znači osim koncerata koje ćemo imati ove godine, tu su i nekakve izložbe, radionice i niz drugih događanja, počevši od svetkovine, znači Sveti misa i tako dalje. Ove godine na isto cilj da odradimo sva ta događanja, da mještane, ali svi oni koji žele doći u Dicmo, da vide i, ajmo reći, našu smotru folklora, koja ove godine isto, mislim, 13. za redom. Tako da, evo, radimo i na društveno, ali na kulturno, ali na svim mogućim razinama našeg društva u općini Dicmo. Kada gledate ovako, nakon svih ovih godina na čelu Dicma, s čim ste zadovoljni, a što mislite da bi trebalo biti bolje? A ja ne mogu reći da smo mi savršeni, znači svako ko radi i griješi, nažalost svima nama se nekad dogode propusti, da ne možemo na vrijeme nešto što smo rekli odraditi sve, nekad i nismo mi ko načelnici bitan faktor, nekad nešto nije zbog nekih službi, nekad zbog razina iznad nas, kao što je to županijska razina, državna razina, mi se trudimo da sve ono što možemo odraditi sad, da odradimo, da ne ostavljamo za sutra. Jedina stvar koja mene, ajmo reći, ko načelnik, ajmo reći, karikirano boli, je kad ljudi s podsmijehom gledaju nekakve stvari, kada od nečega ne vide pozadinu, od toga rade ruganje, a ne shvaćaju da mi sve radimo za dobro svih. Znači, mi ko općina radimo za dobro svih, evo ja se moram zahvaliti kolegama, znači koji su tu općini rade, da bi mi što bolje, ajmo reći, u Dicmu i što brže odradili sve naše probleme. Kakva vam suradnja, evo spomenuli ste, i s državom, i sa županijom, i sa susjednim općinama? Što biste istakli kao važan segment, važan čimbenik unutar tih suradnja? Pa gledajte, ja stvarno ne mogu reći da me neko u državi ili županiji koči, znači stvarno imamo potporu i tu im se moram zahvaliti. Znači svu dokumentaciju koju mi pripremimo, ona je zakonski podnešena na vrijeme i mislim da i oni su sami svjesni toga i evo moram svima koji nam pomažu i daju savjete. Znači ja sam inače i tip osobe, ukoliko nešto ne znam, nazovem kolege, načelnike, gradonačelnike i oni mi stvarno pomognu sa svojim savjetima. Nekad i ja, bez obzira što sam mlad, pomognem i njima i tako ćemo bez obzira na političke stranke u ovim malim sredinama pomagati svi jedni drugima. Da, ali to je interesantno, evo, često spomenemo manja sredina, manja općina i tako dalje. Načelnik općine u tim sredinama, to nije čovjek koji se vozi sa nekakvom skupom limuzinom, koji, evo, tu i tamo negdje se pojave na nekakvim svečanim prijemima i tako dalje i tako bliže, već vi zapravo ste tamo, što se kaže, katica za sve i zapravo ste konstantno ste okrenuti prema
prema svojim ljudima, sumještanima. Dakle, vi nemate radno vrijeme od 9 do 5 i nakon toga zaključate, vi ste zapravo načelnik od 0 do 24, zove vas se za sve i tako dalje. Kako se uspijete odmoriti? Kako zapravo izgleda, evo, dan, jedan prosječni, normalni dan, mislim normalni, koliko je to moguće, načelnika općine Dicma? Pa ne znam što bi rekao vezano za moj dan, on je sigurno popunjen. Ja nekad kažem da jednostavno mi fali još dva dana u tjednu da sve stignem. Ja sam odgovorna osoba, znači s obzirom da sam ja radio u privatnom sektoru, da znam da sam ja odgovoran za taj novac za koji su me mještani izabrali. Ja jednostavno, kako se u nas kaže, nemam mira. Znači, ujutro rano krenem, radim praktički do 4 sata, moram se zahvaliti ženi što je tolerantna, jer nekad ja i popodne radim, kažem, tu je obitelj, gledam sve to ukomponirati, ali niz drugih stvari koje od ova društva gdje smo mi imenovani i ovi neki dodatni, ajmo reći, sadržaj gdje mi moramo biti, znači nekad kad su svečane sjednice, nekad kad su svečane dodjeli, ne znam šta, mogu samo reći da će u budućnosti sve manje i manje ljudi željeti biti načelnik, gradonačelnik, župan i tako dalje, jer je ovo stvarno stresan posao, jer napretkom svih ovih elektroničkih medija za komuniciranje i sve, ljude očekuju da to bude odmah i sad. Evo, ja se ispričavam ukoliko je neko poslao mail, a nije ga dobio, jer mi dnevno dobijemo po 200 mailova i jednostavno ne možemo sve obraditi, filtriramo to. Inače je stavka da se u općinama i gradovima ne radi ništa, da, ajmo reći, javna uprava ne radi. Ja sam sad vidio da se radi, ali da je ogromna količina i da su ljudi malo plaćeni za to, ali je ogromna količina podataka koji dolaze, znači država te traži ovo, županija te traži ovo, mještani, građani te traže, znači puno je te birokracije koju mi u budućnosti moramo smanjiti, doslovno da olakšamo svi sebi i korisnici i davatelji usluga. Dobro. Ajmo reći da smo servis građana. Ali servis koji je cijeli dan na raspolaganju. Sad ono ide tipično pitanje. Na velikim televizijama postavljaju velika pitanja, pa kažu jeste li za Tita ili Stepinca, to je strašno bitno. Ali ja ću vas pitati, jeste li vi za maškljeni motiku ili za recimo otići, ne znam, u teatar ili šta ja znam, igra na nogomet? Šta vam je najdraže? Pa možda će izgledat politički, ali ja vam sav dio pokrivan, jer evo onaj koji me znaju, znaju da sam ja bio student, dok sam bio student, da sam radio dva posla, jedan teški fizički, jedan ko sezonski vatrogasac, iza toga sam diplomirao, šao sam 10 godina radio građevinsku tvrtku, sad sam izabran tu 2021. za načelnika, znači osim toga ima niz hobija, niz djelatnosti, pomažem, kažem, svojima u poljoprivredi. Koji hobija? Želimo se znati. Ajmo, ne bi otkriva. Eto na. Tako da sam, ajmo reći, na sve krajeve i kažem, i u jednom sam i u drugom se i stvarno ne znam šta bi rekao. Hoću samo reći da jednostavno ljudima treba dati mogućnost da ono za što se školuju, da to i rade, da rade ono što vole i tada će nam svima biti puno bolje. I da naravno svog rada mogu živjeti. Tako je, to je najbolje. I da je cijela infrastruktura prilagođena tome da čovjek koji radi može lijepo na poslu biti miran, da ne mora misliti jer moj dite u vrtiću ili sve u redu, kad se vrtić zatvara pa trča s posla i tako dalje, nego da se sve prilagodi. E, tu je majka Njemačka, zato majka velika. Istin, da ne zaboravimo reći da osjetljive skupine kao i osobe koje su sa posebnim potrebama, invalidima, njima treba dati veća prava, veće mogućnosti, jer jednostavno vidimo da danas oni imaju niz problema sa nabavkom svojih lijekova, potrepština i tako dalje. Mi kao općina uvijek smo tu i pomažemo kroz jednokratne pomoći, a za mene je žalosno da država takve slučajeve ne pomaže i da, ajmo reći, više ne ulaže, da im se olakšaju sve te njihove probleme, da im se i taj dio olakša, da im bude što lakše kroz život. A eto, imamo 17.4. tada ćemo se izaći lijepo na birališta.
imat ćemo slobodan dan. Pa, eto, možemo izabrati. Ne može se reći da se nema za koga birati. Ima toga koliko duša hoće. Vi ste jedan od kandidata, opet ponavljam. Pa evo, ja jedino mogu pozvati sve mlade, ali sve vas, stanovnike Republike Hrvatske i naše Dalmacije, da jednostavno izađete na izbore i date glas onome ko mislite da će najbolje voditi ovu državu, put razvoju, put svemu onome što očekujemo od njih. Da uzmu, da vode da uzmu prvi mašpredni motiku. Eto ga. I to je neki kombaj, neko traktor, neko frezu. Ali to nas je odhranilo, zemlja nas je odhranila, zemlja nas je učinila da danas jesmo ovdje i živimo ponosno u Hrvatskoj i nje se ne smijemo nikad odreći. Tako. Kao ni u prohujalu svih horom, znate, this is my land, my country. Eto ga, hvala vam lijepo puno. Hvala vam. Poštovani gledatelji, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Potrešta. Gledajte nas idućeg tjedna. Do tada, lijep pozdrav i do gledanja.